spasilački prsluk. Možda ti ovo pomogne kad si u velikom moru i čini ti se da nemaš izlaza, a netko ti baci spasilački prsluk, sasvim sigurno ćeš posegnuti za njim bez razmišljanja, zar ne? Zato što znaš da je to jedina prilika za opstanak u toj teškoj situaciji. Nećeš se pitati tko je na drugom kraju prsluka, hoće li uže izdržati dok dodigne ili ću možda potonuti ako nešto pođe po zlu. Kad si u tolikoj nevolji i osjećaš paniku, jednostavno i vjeruješ da će te spasiti. To su sve stvari koje u tom trenutku zapataš. U nevolji samo zgrabiš tu spasilačku bovu. U trenutku kad uzmeš tu spasilačku bovu, kad tiš Isusa kao svog spasitelja, tada doživljavaš nešto posebno. Biblija kaže, tko zazove ime Gospodina, bit će spašen. Drugim riječima, zaista zazove za svoj spas i pomoć, bit će spašen bez sumnje. U trenutku nevolje, ta vjera i povjerenje daju sigurnost i mir u srcu. I kako? To ćeš osjetiti. Da, tako je. U tom smislu, sad možeš reći da postoje i druge spasilačke bove koje ljudi prepoznaju, pa čak i u drugim vjerama ili kulturama, ali zapravo to je jednostavno i jasno da čini izbor lakim svim ljudima diljem sa bez obzira na njihovu vjeru ili povijesno porijeklo. Ne naiđeš li na spasilačku bovu, zato je lakše izabrati Isusa.